Svaka sekunda je važna, pogotovo ako je riječ o ljudskom zdravlju i životu koji katkada ovisi upravo o pravodobnoj reakciji. Kako bi ona bila što brža, Međimurska hitna pomoć nedavno je uvela e-hitnu informatičku platformu. Komunikacijska oprema, aplikacije te GPS navigacija s kontrolom vozila unijeli su znatne promjene u rad Međimurskog zavoda za hitnu medicinu. Automatski se zaprima poziv, mi dalje po indeksu znači, postavljamo određena pitanja, znači po simptomima koje već pacijenti kažu prilikom poziva i znači dok dođemo do određenog stupnja hitnosti, intervencija se zaprima i ekipa ide na teren. Dispečer pronalazi tim hitne pomoći koji je na raspolaganju i upućuje ga na određenu adresu. Međimurska hitna pomoć ima ukupno 15 timova. Tim ima na novo GPS praćenje, tako da sestra na šalteru uvijek zna gdje se tim nalazi, pa onda time je tim dostupni pacijentu ako smo negdje bliže, uvijek se može preusmjeriti. Sve se ubrzalo na neki način, nema više ovoga ručnog pisanja nalaza. Međimurskoj hitnoj mjesečno se uputi i do 1700 poziva, gotovo 500 intervencija na terenu. Sustav e-hitna pomaže im da usklade potrebe za medicinskom pomoći da bude još brža i kvalitetnija. Ne samo da smo eliminirali sve one administrativne pismene dokumente na koje smo gubili vrijeme, nego smo i apsolutno ubrzali rad na način da prijavno dojavna jedinica, dispečer koji kontrolira radom hitne u svakom trenutku ne samo da zna gdje mu je tim, nego i raspolaže bitnim podacima u svakom trenutku koje god mu treba. To je nastavak reforme hitne medicine koja se u Međimurskoj županiji sve više približava europskom standardu.